U ovom videu dijelimo oca Jamesa Manjakala u Božoj kazni koja stiže. Vrijeme je da se probudimo i vratimo gospodinu Isusu, koji je jedini sklonište i pomoć. Trebao bi znati da su donedavno Belgija i Francuska bile katoličke zemlje. Sada polovica tih populacija više ne ide nedjeljom na mise, a to je minimum za kršćanski identitet. Mnogi ne krste više svoju djecu. Brojni žive nevjenčano zajedno. Molite obiteljima više ne postoji. Istina je kada je propovjednik Jeremija rekao: napustili su Boga izvor života. Abortus i razvodi i svi drugi oblici nemorala postali su zakoniti u tim zemljama. Oni su kao Sodoma i Gomora, gdje nema straha od Boga. Bog sigurno nije zadovoljan time. Mislim da Božja kazna dolazi. Sada je vrijeme za ljude da se okrenu Bogu, krenu zazivati njegovo ime, jer tko god zazove njegovo ime, biti će spašen. Vrijeme je za ispovijed, promjenu svoga ponašanja. Živi ovaj život po Božjim zapovjedima, po Božjoj volji, ali čini to 100%. Bogu ne trebaju polovični ljudi. Ne možeš davati milostinju, a varati ženu. Ili smo za Boga, ili smo protiv Boga. Postoji samo da i ne u ovom duhovnom svijetu u kojem živimo. Zanemarili smo duhovni svijet. Stavili smo svoje ljestve na zgradama, karijere, novca i penjemo se i čvrsto držimo. Ali kada dođete do vrha, shvatit ćete su vaše ljestve postavite na krivoj zgradi. Na praznoj zgradi. Tvoje kršćanstvo neka se odražava u tvom govoru, tvojim djelima, u tvom oblačenju. Kršćanstvo je novi životni stil ljubaznih, dostojnih i Bogu posvećenih duša. Bog je rekao: vratite se meni i ja ću se vratiti vama. Tko god ga sazove, Bog će mu se objaviti i biti će spašen. Vrijeme je da se probudiš u Europu, vratiš se Kristu i kršćanstvu. Borimo se s Kristom protiv našeg neprijatelja. Molim se da rastete u miru i blagostanju i da ćete upoznati pravoga Krista, gospodina i spasitelja. Neka Marija, kraljica Europe, moli za spasenje Europe. Bile su riječi James Manjakala. Neka vam budu na duhovnu izgradnju. Hvala što ste gledali. Boži blagoslov.